Evo, napravili smo jednu malu ovoga, htjeli smo malo napraviti konferenciju za medije iz nekoliko razloga. Jedan razlog je naravno da ih dodatno ispromoviramo nešto što ide jako dobro. A to je dakle kazališna sezona u gradu Bjelovaru. A druga stvar, zašto smo htjeli smo se malo i pokazati, s druge strane, koliko je kultura zastupljena u gradu, koliko je to otišlo čak izvan naših očekivanja. I čisto da onako malo i prezentiramo neke brojke koje imamo, što su nas učinilo onako, rekao bih, i ponosnim i radosnim i pokazuje nam da je to neki put kojim trebamo ići dalje. Dakle, program kazališta u gostima, koji ja volim ovako reći, dodatno kazališna sezona, dakle u gradu Bjelovaru, dugo nismo imali ozbiljno kazalište, evo zahvaljujući i mladom našem Ožegoviću i Denisu iz KMC-a, doista imamo tu sa privilegiju i mogućnost da Bjelovar stvarno ima doista kazališnu sezonu i da ovaj naš program kazalište u gostima, koje su financirano sredstvima i grada Bjelovara i Ministarstva kulture, da doista se odvija u punom pogonu i da su građani jako dobro ga prihvatili i da građani se jako dobro odazivaju na same predstave. Dakle, od siječnja do travnja održano je 5 predstava i zadnja 6. U prvom dijelu sezone će biti održana 2.4. predstava Škrtac zagrebačkog Kerempuha. Ritam je otprilike svaka 2 tjedna jedna predstava. Dakle, svaka 2 tjedna jedna predstava. Predstave su bile kakve počeo ratnom Motoku, Hala Tafel, Mr. Single, Naš razred, Koza Nostra i naravno ovaj Škrtac kojeg sam upravo sad i spomenuo. E sad, prosječno posjetitelja po predstavi je 237. Dakle, 237, nakon da oko 300-tinjak mjesta u Domu kulture, mislim da je to jako dobro, otprilike to 1420 gledatelja do sad. Ukupan trošak svih predstava je nekakvih 13.000 eura, to je sad samo početak, prvi kvartal, jel? Naravno, grad Bjelovar i Ministarstvo kulture su tu izdvojili jedan dodatni iznos svojih sredstava kako bi to sve funkcioniralo. Grad Bjelovar je izdvojio u svom proračunu 100.000 kuna do kraja godine upravo za tu namjenu. A Bjelovarčani, ono što je zanimljivo, ove godine mogu uživati u bogate kazališne ponudi, jer uz ovih 6 predstava koje su već održane, održani su susreti profesionalno vođenih kazališta za djecu, mlade, Hrvatskog centra Citež, 12 besplatnih predstava, u tijeku, kao što znate, Mali Bok sa 6 predstava u 14 izvedbi, 28. travnja počinje Bokfest, predstava za odrasle u svom 20. izdanju, također s 10 novih predstava. Dakle, od siječnja do sredine svibnja u Bjelovaru će se držati oko 35 predstava, što je veliki pomak u odnosu na prijašnje godine i izuzetno velika stvar za naš grad i kulturu. E sad, kad bismo gledali sad ukupno, s obzirom na ovo i ono što se očekuje i ono što otprilike imamo svake godine, Dom kulture će brojati ove godine preko 100 raznih događanja u našem gradu. Dakle, 100 od 365. Mislim da to mnoge poznate dvorane nemaju, a Bjelovarski dom kulture će imati i to znači da smo mi pun pogodak napravili kada smo ga obnovili, kada smo i onako rekao bih rekli, kako bi se reklo, narodski da je on hram kulture grada Bjelovara, doista je stvarno postao hram kulture grada Bjelovara, centralno mjesto za kulturu našeg grada i investicija sigurno pokazala svoje puno opravdanje, kao što sad neki prigovaraju zašto je napravljen nogometni stadion, ne, tako neki prigovaraju zašto je napravljen Dom kulture. Ja i svima mogu naravno govoriti da i kultura i sport i sve što smo evo, ovih zadnjih nekoliko godina napravili, da ima itekako smisla i da to doista, pa i korzo na kraju krajeva, da ta daje jedan urbani štih, novi urbani štih grada Bjelovara i to je nešto što čemu ćemo mi i dalje težiti. Tako da, meni je izuzetno drago da kultura se na velika vrata vratila u grad Bjelovar, pogotovo predstave, kazališne predstave. Rekao mi je Ivan da ne trebam miješati, naravno, kazališne predstave i neke druge tipa evente, tipa stand-up komedija, ali i one se koriste u Domu kulture. Imaju one određenu svoju publiku, ali meni je posebno drago da se kazalište vratilo na velika vrata u grad Bjelovar. S Goranom sam razgovarao, imali smo već 2 sastanka prije par dana i ja stvarno vjerujem da će ovo biti jedan od boljih Bok festova zadnjih nekoliko godina. Koliko vidim, ti isto si unutra, ali nećemo to otkrivati, to će Goran sve ovoga sam. Tako da, ovaj 20. Bok fest po meni će biti itekako poseban i napravit ćemo ga onako baš u stilu kao što to i Bok fest zaslužuje, ali to pustimo Goranu, da vam Goran taj dio priopći. U svakom slučaju i ja i on smo zadovoljni, vjerujem da si i ti, kako će to prilike izgledati
i evo, možemo to isto tako ovoga reći da, da je jedan dio ovog kulturnog sadržaja koji smo donuli u ovoj godini našeg grada. Evo, toliko od mene, ja bih sad prepustio riječ i Ivanu, vezano za same predstave i Denis tebi kao, kao organizatoru ovoga, ovoga svega. Međutim, iznenadilo me, kažem, stotinjak eventa na 365 dana u godini, to je za Bjelovar jako puno.